Mladi Babogreci na priredbi Konji Bjelci, koja se zadnjih godina odvija u okviru trodnevne manifestacije Nema sela nad Babine Grede, dokaz su opstojnosti tradicije i narodnih običaja. Potvrđuju to i sudionice iz, prema ocjeni prosudbenog povjerenstva, najljepše zaprege. Ko voli, taj se isprema, evo, i da pokaže i nošnju i svu ljepotu našu slavonsku i slavonskih običaja. Svi se, znači, trude, svi, ali evo, izgleda da smo i mi bili najljepši, pa evo, pobjedili smo, originalne smo nošnje, imamo šamije na glavama, krpe s jagodama, šlingane zaprege, crne suknje, pa evo, mislim, trudili smo se najbolje. Trudili se, pa stigli do titule najljepše svatovske zaprege. To je sve tradicionalno, znači, konji su lipicanci, kola su stara seljačka kola, u biti, slavonska. Koliko ih se još uvijek može vidjeti u Babinoj Gredi? Pa može se dosta vidjeti u Babinoj Gredi, ima ljudi koji nemaju konje, imaju kola. S kolima se prije radilo, kola su bila prevozno sredstvo. Neki ljudi imaju to još uvijek drže i to šteta je prodavati te takve stvari jer to ostaje za uspomenu. Kola za uspomenu, a konje za ljubimce. Doduše, prema riječima konjogojaca, vrlo je skupa ta ljubav. Ako gledamo financijski, bolje da ne gledamo. Ima puno brige. A puno brige, ako ćete voditi računa o njima svaki dan. Dan, ovaj, ujutro i naveče i još između toga ako se priprema za neku da se ide i tako. Puno posla. Pripremali su se tako natjecatelji konjogojci za konje bijelce, pa su posjetitelji mogli uživati i u disciplinama kao što je sklapanje kola, vezanje repa, vožnja na paliji, tekličko jahanje. Vožnja na paliji interesanta zbog toga, na primjer, na putu u šumi, u polju. Ako se radilo, otpadne točak, onda se jedna malo duži. I ovdje se kaže palija i umjesto tog četvrtog točka moralo se nekako doma doći i na kraju je zadnja disciplina tekličko jahanje. To se jaši u krug, obilježi se staza i ko prije i ko bolje. Konji bijelci privlače i domaće i goste. Jednako se svidjelo i onima koji su prvi put tu, baš kao što se sviđa redovitim posjetiteljima. Prvi puta smo dole, čuli smo da je dobra manifestacija i nismo se razočarali. Pa svake godine sam ovdje, nismo je mašili ni jedne, ovi konji bijelci, tako da je to, i volim konje. I... Dobro, odlično. Što je najbolji dio, što pratite posebno? Pa ovo sad pratimo kako će dovezati repove. A rep je najbolje vezao Krešo Petričević iz Babine Grede i nije mu ovo prva pobjeda, a podijelio je tajnu te vještine. Mora se provući više puta i dobro stegni da se ne otpusti. A pošto je vrijeme ovako nikako puno vlage, rep treba dobro svezati, inače se otpusti, a branu se od muva i od takvih komaraca. Pobjednik u uprezanju konja ove godine je iz Trošinaca. Cilj je bio upregnuti dva konja što prije u najmanjem roku i da bude sve precizno postavljeno, sve na svom mjestu. Ljubav prema konjima i običajima spojena kroz konje bijelce njeguje se od malena. Na svom primjeru to dokazuju 16-godišnjaci Nikola i Ivan. Prijavljujemo se zato što to volimo i s tim radimo svaki dan. S konjima se susrećemo i taskeramo, radimo, jačemo. Baš kao i Karlo iz Županje. Kako se tebi sviđa ovo ovdje? Pa jako je lijepo i volim stvarno konje i uživam u ovakvim manifestacijama. Konja oduvijek voli, a s iskustvom se to nije promijenilo ni kod Ivana Kune iz prosudbenog povjerenstva. U Babinoj Gredi je 38 godina, odnosno svake priredbe konji bijelci. Ove discipline ti mladima daju prostora, daju mogućnosti da se pokažu sa svojim konjima, da pokažu svima koliko su spretni u tome i to je velika stvar gdje se mogu pokazati, ne samo radi pehara, iako je i to, ali je, ovo je velika, velika stvar za Slavoniju, za ove običaje, za tradiciju koja mora da traje i nastaje. Uz tradiciju vezati budućnost, odnosno razvoj, cilje vodstvu općine. To je ono što želimo napraviti u Babinoj Gredi, manifestacija kao turistički proizvod, a ujedno i u funkciji OPG-a, malih gospodarstvenika, jednostavno da naše proizvode plasiramo kroz samu manifestaciju. Uz prirodna bogatstva i uz određene mjere i pravovremene i provodive strategije planirano bi se trebalo i ostvariti, a Babogreci bi se i dalje mogli dičiti da nema sela nad Babine Grede.